Manifestaciju Dani dijaspore organiziramo kako bismo našim ljudima koji ovim prazničnim danima dolaze na odmore pružili fin ugođaj i sadržaje koji su njima zanimljivi. Tako ćemo u 27. imati otvaranje izložbe slika sa naših likovnih kolonija koje godinama organiziramo u Kalesiji. 28. imamo promociju zbirke pjesama Huse Avdića Kalesijica koji živi i radi u Švicarskoj. 29. imamo smotru folklora pod nazivom Zaigrajmo zapjevamo u kojoj će učestvati kulturno-umjetnička društva sa područja Kalesijske općine. I na kraju 30. imamo malo nogometni turnir, učešće 4 ekipe općina, dijaspora, biznismeni i novinari.